Pričat ćemo o 5 najčešćih mitova u fizioterapiji. Prvi mit. Ako boli, treba mirovati. Krivo. Dakle, tijelo voli pametno kretanje. Ako već imamo nekakvu bol, imamo različite vrste boli. Tupa, ona dolazno odlazna, kao zubobolja, oštra, sjevajuća, mravinjenje, trnjenje. Nije bitno. Ovisi o kompresiji na arteriju, koja onda ne može dostaviti živcu ono što treba, tu ćemo imati različitost boli. Dakle, ako je nekakva oštra bol, ona je najčešće povezana sa tim nekim fibroznim tkivima, poput meniskusa ili diska. Dakle, ne treba paničariti. Ako možete prošetati 100 metara bez da vas nešto ružnije boli ili da doživljate strašnu bol, ako možete sjediti ili boraviti u nekakvoj poziciji da nema boli, nemojte paničariti. Možete iskoristiti svaki položaj gdje možete raditi nešto od nekakvih pokreta ili vježbi. Na primjer, bole vas leđa i sada ne možete se na primjer sagnuti, ali zato možete leći na primjer dolje na pod pa probati nekakve vježbe. Na primjer, legnemo i sad, ako nas je bojilo saginjanje, ajmo probati samo ovo raditi. Na primjer, podići malo nogu prema gori da vidimo ako se osjećamo ok. Ajmo probati sad najizmjenično. Jednu nogu tiskamo u pod, drugu podižemo gore, pa možemo probati onda samo savjeti po podlozi noge. Dakle, svakako ćemo natjerati tijelo na nekakav pokret što će natjerati tijelo da izmjenjuje tekućine bolje nego da mirujemo. Ako mirujemo, doslovce kao žabokrećina, neće se ništa od tih tekućina izmijeniti. Dakle, pokret je s razlogom lijek. Ako se krećemo, naši zglobovi da bi se podmazali, počinju izlučivati prirodni lubrikant, sinovelnu tekućinu koja će podmazati zglobove. Dakle, krećite se. Potaknut ćete i kardiovaskularni sustav, odnosno krvožilni sustav i limfni sustav koji će pomoći u toj izmjeni tvari. Drugi mit koji često vidim u ordinaciji je krckanje će mi namjestiti zglobove i kosti. Apsolutno krivo. Da bi se to nešto namjestilo, potrebne su velike sile, doslovce da vas neko udari autom da bi se nešto namjestilo. Ono što se kod tih krckanja zglobova dešava je izmjena osjećaja boli koja putuje ležnom moždinom do mozga koji kao software, kao kompjuter prima te informacije. Dakle, vrlo je važno shvatiti da to što se radi krckanje zapravo samo oslobađa taj plin, odnosno tlak koji se nalazi unutar zgloba i to se radi kako bi se ti okolni zglobovi malo bolje kretali, a sva ta okolna tkiva koja se vežu na te kosti automatski se opuštaju kod tih krckanja. Dakle, neće vam kiropraktika ništa apsolutno namjestiti, dakle ako imate skoliozu ili nekakvu grbu kifozu ili lordozu, udubljenje, potrebne su vježbe jačanja s otporom kako bi se ta tkiva remodelirala i da bi se izmijenila onda sama struktura kralježaka. To će najčešće moći napraviti nekakve mlade osobe do neke 25. godine, do kada i možemo očekivati da se taman okoštava naš skelet. Svi koji smo tipa u 30-ima, 40-ima, to ćemo napraviti puno teže, ali bitno je da svejedno jačamo naše mišiće, da budu prokrvljeni kako bi mi bili dobro. Sljedeći mit koji čujemo ordinacije, masaža će mi pomoći, TENS će mi pomoći, ultrazvuk, laser, mikrovalna dijatelemija i tako razni neki čudesni aparati. Odgovor je, pomoći će vam u nekoj manjoj mjeri. Malo će potaknuti taj nekakav lokalni metabolizam stanica kako bi se to brže zacijelilo, ali svejedno se opet moramo baviti pokretom, odnosno vježbanjem i to vježbanje sa otporom. Da li ćemo koristiti bučice, ili kettlebelle, ili neku drugu spravu ili elastične trake, to je manje važno. Bitno je da damo nekakav stimulans i nadzor tijelu da promijeni strukturu bilo mišića, ligamenta ili tetive. Nemojte samo ovisiti o pasivnoj terapiji. Pasivna terapija služi tome da vam ublaži te inicijalne početne simptome boli koji su lagani ili onako umjereni. Sve što su nekakvi jači bolovi, bitno je da terapeut pogleda i procjeni što vam može savjetovati od vježbi i kretanja, a ne samo da se bavi time da vas tretira kroz nekakve tehnike. Jer sve tehnike u fizioterapiji, ja osobno koristim akupunkturu, nekakve jače masaže, kiropraktiku i to kombiniram kako bi napravio nekakvu štetu na tkiva, na neki način neke mikrotraume, da bi potaknuo proces upale. Proces upale
potiče proces oporavka, dakle dovode se protuupalna tijela i više krvi, kao nekakva hitna pomoć, koja će pomoći sanirati i zacijeliti ta tkiva bolje. Ali svejedno ću svom pacijentu preporučiti i dati nekakav plan vježbi i onda ću ga popratiti da vidim da li je sve ok. Dakle, poticati ljude na pokret, a ne izazivati strah unatoč nekakvoj zaredi, nažalost. Sljedeći mit koji isto tako čujemo ordinacije: oštetio mi se disk, izletio mi je disk, iskočio mi je disk. Disk može samo popucati, znači njegova opna može samo popucati, zato imamo herniju, protruziju, ekstruziju i te stadije oštećenja opne diska. Tada sadržaj diska može samo iscuriti negdje na dio živca ili na sam korijen živca, pa će reflektirati bol ispod koljena. Ni to nije problem. I to će se oporaviti, zacijeliti, kao da imate ranu na koži, zamislite. Ona zacijeli, tako, stvori se krasta i zacijeli i prođe. Ostane mali eventualno ožiljak, ali prođe i on. Isto tako je i sa fibroznim tkivima. Ona će popucati, ali isto imaju tendenciju da se oporave. No, ona se oporavljaju puno sporije nego, recimo, sama koža, epitel kože. Dakle, ona trebaju prihranu putem krvotoka, zato ćemo tu isto raditi nekakve vježbe koje će osigurati dovoljan i dobar protok tekućina, pogotovo do tih fibroznih tkiva koje su slabo opskrbljena. To je samo bitno da imamo strpljenja dok se to ne oporavi. Isto tako je bitno potaknuti pacijente i ohrabriti na kretanje i jačanje, a ne na to da ovisi o nekakvim dekompresijama i skupim terapijama koji su samo gubitak vremena. Zadnji mit o kojem želim pričati je postura. Pravilna postura ne postoji. Najviše volim pacijentima davati primjer djece koji su u crkvi. Što ona rade? Sigurno ne sjede onako mirno. Često ste se našli u situaciji da je propovjed, stojite i odjednom osjetite bol između lopatica, donji dio leđa ili općenito ako stojite dugo u mjestu, osjećate nelagodu. Tijelo vam govori u tom trenutku da promijenite položaj. Samim time dolazimo do izjave. Što je pravilna postura? Sljedeća. Dakle, promijenite samo položaj tijela. Isto tako, još jedan primjer koji volim davati pacijentima je: dugo sjedite u vožnji, u automobilu ili autobusu i počne vam trnuti stražnica i noge. Što onda radite? Jedva čekate da stanete negdje na kavu na benzinsku. Kada prošećete, kada se vrati krv niz noge, vi nemate više te senzacije. Isto vrijedi kada uložite ruku. Dakle, to nije problem. Samo promijenite položaj i biti ćete u redu. Ne morate raditi nekakve vježbe za ramena, nešto za vlačenje brade da bi to poboljšalo posturu. Ako sjedite u uredu, slobodno se iskrivite ako vam paše, nije bitno. To je sad kao da držite ruke ovako 8 sati. Ne možete ni ruke držati 8 sati ovako, a kamoli da se ovako držite pravilno, samo će vas boljeti mišiće leđa. Dakle, to nije tako kako se treba gledati postura. Dakle, sljedeća postura je najpravilnija postura. Obavezno me zaprati, klikni ovo zvonce da dobiješ obavijest kada izbacim novi video i lajkaj.